Prostorno najveća županija u federaciji, Herceg-Bosanska, svake godine bilježi veliki broj prometnih nezgoda. No situacija oko koronavirusa te brojna ograničenja kretanja u prošloj godini utjecali su na to da broj prometnih nezgoda u 2020. godini u odnosu na 2019. bude znatno manji. Tako je prošle godine na prometnicama ove županije registrirano 512 prometnih nezgoda. Iako bi to usporedili sa 2019. znači prethodnom godinom, onda smo imali 209 prometnih nezgoda manje. Znači 731 prometnu nezgodu smo imali u 2019. Tako da sa ukupnog broja prometnih nezgoda možemo biti itekako zadovoljni. U ožujak i travanj smo imali onaj jednostavno blokadu, odluke kriznog stožera, tako da je to bilo sve nekako zatvoreno, tako da smo imali manji broj vozila na svim našim prometnicama od ovih, znači magistralnih do regionalnih i lokalnih, i to je se odrazilo na ukupan broj prometnih nezgoda. 72 su osobe lakše stradale u prometu prošle godine na cestama Herceg-Bosanske županije, što je za duplo manje nego godinu prije, a teže povrijeđenih osoba je 36, manje u 2020. u odnosu na 2019. No ono što posebno zabrinjava je veliki broj smrtno stradalih na prometnicama Herceg-Bosanske županije. U 2020. 10 osoba je smrtno stradalo, što je jedna osoba više u odnosu na 2019. godinu. Najviše u Livnu 6 osoba, u Tomislavgradu su 3 osobe smrtno stradale u prometu, a u Drvaru 1. Pa gledano ovako statistički, ako mi prosjek negdje u Europi, znači ti nekakvi pokazatelji, na 100.000 stanovnika tu je negdje 5 do 6 osoba smrtno strada u prometu. Mislim da mi nemamo toliko stanovništa, a da imamo tako veliku broj kao ovaj put 10. Recimo evo 2019. znači imali smo 9 osoba, 2012. smo imali i čak 12 osoba koje su smrtno stradale u prometu. Mi smo znali i onih par godina poslije rata imati i preko 15 osoba koje su smrtno stradale u prometu. Mislim da smo jedne godine rekord imali sa 18. Znali smo imati i manje, znači mislim da ispod 8 osoba da nismo niti jedne godine bili. A zašto je baš Herceg-Bosanska županija sa velikim brojem smrtno stradalih u odnosu na broj stanovnika u usporedbi sa europskim prosjekom? Razloga je mnogo. Ako bi se analiziralo sve to što utječe na te tako velik broj smrtno stradalih osoba i samih prometnih nezgoda, tu su ima raznih pokazatelja od starosne dobi, znači samih vozila, njihova starost, zatim sama infrastruktura, kakve su sve prometnice, mada gledajući ovako što se tiče te znači prometne infrastrukture, da ona se u zadnje vrijeme nekako poboljšava, ali nije to, još daleko je to od nekakvih standard, recimo koji ima, evo, recimo Republika Hrvatska ili Zapadna Europa. Dosta je i drugih zanimljivih podataka u godišnjem statističkom izvješću o prometu u Herceg-Bosanskoj županiji, pa tako smo saznali da u najviše prometnih nezgoda sudjeluju osobe starije od 50 godina, dok su odmah iza njih početnici za volanom, osobe od 18 do 25 godina. Najviše prometnih nezgoda na cestama u Herceg-Bosanskoj županiji dogodilo se subotom, zatim srijedom, a najmanje nedjeljom, dok je mjesec najviših prometnih nezgoda kolovoz.